Jedna plitka jama sa 12 žrtava, 8 metara duboka, na prijevoju rujište. Žrtve su 6 muškaraca, 6 žena iz jednog nevesinskog sela. Dakle, ovo je vrlo plitka, kraška jama u koju su dovedeni ovi civili i tu ubijeni i bačeni na dno ove jame koja je nazvana službeno Doline ili Kušići prema istoimenom selu. Evo ga ovaj čovjek ovdje, sad ćemo ga vidjeti ponovo, Amerikanac. Evo ga ovdje, zove se Rick Harrington iz američke laboratorije za DNA sa Havaja. Ovih dana najvjerovatnije će biti angažovan na identifikaciji ovih 55 američkih vojnika koji su vraćeni iz Sjeverne Koreje nakon 65 godina nakon njihove smrti. Jama Lisac, 49 žrtava, 25 metara duboka u opštini Bosanska Krupa, jedna vrlo uska jama, ne čista vertikala, na samom njenom dnu tijela žrtava, dosta nepristupačna za rad. Jedan američki kapetan je uspio naći nekog svjedoka koji će nam pokazati ovu jamu u Bosanskoj Krupi. Na dnu ove jame su i dvije žene, zapravo jedna djevojka, Edna Dautović, odličan student, nosilac crnog pojasa u karateu, iz Prijedora, zatvorena zajedno sa bratom Edvinom, oboje ubijeni u logorima, i uz Ednu Dautović i Sadeta Medunjanin. Prema svjedočenju preživjeli žena iz ovih zloglasnih konclogora Prijedora, obje višestruko puta silovane, seksualno zlostavljane, završile na dnu ove jame. Istražitelj Haškog tribunala pokušao na bazi pronađenih dokumenata i knjige nestalih Prijedorčana, ovo je Mera Dautović, majka Edne i Edvina, u času kad je identificirala farmerice na tijelu svoje ćerke Edne Dautović.